podcast za zdravlje žena u Bosni i Hercegovini. Think Pink Podcast. Meni je izuzetno drago što u današnjem Think Pink podcastu za zdravlje žena mogu pozdraviti dvije sjajne žene. Dame koje ću danas ugostiti unose svojom energijom nekako radost u svaku prostoriju i gdje god da dođu, što smo imali priliku da se uvjerimo i svi mi koji smo bili na ovogodišnjem Race for the Cure. Moje gošće danas Dženita Čehajić Kulo i Mirela Redžić. Dobar dan, dobro nam došle. Dobar dan i hvala na pozivu da učestvujemo u ovoj emisiji. Dobar dan, bolje vas našle. Evo, idem malo detaljnije predstavim naše gošće. Mirela je ove godine bila jedna od naših najuspješnijih ambasadorica Race for the Cure, po prvi put izuzetno uspješan, a Dženitu nikako niste, ako ste bili na Race for the Cure, Dženitu i njen tim nikako niste mogli da ne primijetite, jednu od naših heroina koja se i bori sa bolešću, ali žena koja osvaja svojom pozitivnom energijom, čija će, vjerujem, priča u današnjem podcastu doprinijeti da slavimo život i da na jedan pozitivan način govorimo o svemu onome što može biti motivacija za sve žene koje u ovom trenutku prolaze kroz bolest. Evo, Mirela, rekla sam prvi put ove godine sa nama na Race for the Cure. Kako je bilo iskustvo? Zaista je bilo predivno iskustvo. Bilo je moje zadovoljstvo da budem jedna od ambasadorica i iskreno iznenadila sam se broj ljudi koji su se odazvali da budu u mom timu i koji su također donirali za tim i koji su doprinijeli tim svojim nekim malim iznosom, ali zajedno smo učinili stvarno mnogo. Šta je bila tvoja motivacija? Jednostavno da budemo podrška za sve te žene koje su najveći borci i lavice koje jedino one znaju kroz što prolaze, i htjela sam da mi budemo tu, da ih podržimo najbolje što možemo. Da, evo, Dženita, koliko vama takva vrsta podrške znači? Kada vidite da neko sa energijom i ljubavlju sa kojom je Mirela pristupila svom ambasadorskom poslu govori o karcinomu dojke? Pa utoliko znači da u svim tim trenucima i uz težinu koju karcinom dojke donosi kao bolest i dijagnoza, da jednostavno zaboravite na sve te poteškoće kada zapravo vidite koliko je ljudima oko vas stalo da vi uspijete u borbi s kojom se borite, u borbi u kojoj se borite. Zapravo taj put izlječenja i ljudi koji se nalaze u vašem okruženju su i sigurno presudan faktor na način na koji ćete vi nositi svoju dijagnozu i svoju bolest. Kada ste se vi suočili sa bolešću? Ja sam se suočila prošle godine u septembru, tačnije 23. septembra, na jednom preventivnom rutinskom pregledu, jer se bližio mjesec oktobar kada podsjetim sebe da trebam uraditi određene preventivne preglede, i oktobar je bio podsjetnik da je vrijeme da odem na pregled. I taj prvi pregled je značio da su potvrđene određene sumnje i kasnijom dijagnostikom utvrđeno je da se zaista radilo o karcinomu dojke. Kakav je bio taj trenutak suočavanja? Kažu da ponekad žene pitaju se zašto baš ja? Pa ja sam otišla doktoru da obavim svoju dužnost, da ispoštujem svoj način života i da pokažem odgovornost prije svega prema svom životu i načinu života. Jel? I nisam otišla sa pretpostavkom da ću dobiti neke sumnje, jel, koje će tražiti dalju dijagnostiku. Sve do samog pH nalaza i same konačne dijagnoze, zapravo ja sam živjela u svom fazonu, ono kao, ma nije to ništa i neće biti ništa što će narušiti moj svakodnevni život. Tek po saznanju, odnosno po pH nalazu, zapravo uslijedilo je stanje šoka, moram priznati. Jer smo se našli po prvi put u životu u jednoj prekretnici, šta i kako i na koji način dalje. Bilo je mnogo pitanja u glavi. Prva je bila, zapravo nisam sebi nikad postavljala pitanje zašto baš meni, otkud baš ja. Iako je okolina vrlo često nametala meni takva pitanja, ono, sve mogu prihvatiti, ali da se to tebi desi, ne. I to su bila pitanja koja su mene nekako vraćala unazad Ono sa čim sam se ja lomila u tim trenucima zajedno sa suprugom jeste kako i na koji način i da li reći djeci. Jer kažem vam, to je bilo po prvi put jedna situacija u kojoj smo se našli ono porodično, da u trenutku nismo znali je li postoji li izlaz. Srećom po mene da je to zaista taj osjećaj i taj šok vrlo kratko trajao i da sam zaista u tom trenutku čak i potražila stručnu podršku u školi u koju pohađaju moje kćerke, jer kao profesionalac, kao pedagog po struci, pokušavala sam naći neke trenutke, izvući neke modele savjetodavnog rada sa svojim ranim učenicima i roditeljima koji se nalaze u takvim situacijama i u mom slučaju nisam mogla pronaći prave riječi i zaista sam osjetila potrebu da trebam ja stručnu podršku, odnosno podršku na koji način u tom trenutku saopćiti takvu dijagnozu djeci koji su već tinejdžeri, koji odlično razumiju svaku vrstu promjene kod majke kada ste s njima. Da, upravo tako, kažu da je karcinom dojke zapravo, žena dobije karcinom dojke, ali problem, i to je bolest kompletne porodice i tu je neizmjerno važna njihova podrška. Pa nakon obavljenog razgovora ili tog informisanja moje djece, moje porodice, majke, oca, brata, jer sam u porodici vrijedila za dijete kojem se ne može ništa loše desiti, kojem ide sve od ruke. Nisam bila genetski predodređena za takvu vrstu dijagnoze i to je i samim tim još dodatno bio šok. Ali nakon da kažem, upoznavanja svih mojih užih članova porodice, ja sam dobila jedno olakšanje. U smislu da u tom trenutku moja neka očekivanja kako će reagovati majka me naprosto oduševila svojom snagom, svojom spremnošću da se suočimo zajedno sa onim što se meni dešava. I ta snaga, ta podrška, te riječi podrške, pa i suze koje su možda po prvi put potekle zbog takve situacije, su bile zaista putokaz u ovom daljem procesu liječenja i bile su smjernica da sam sigurna da ću uz podršku i porodice i djece, i poslije okoline i kolega na poslu, naći svoj najbolji put, a put je iz liječenja. Kakav je bio taj put kada je krenulo liječenje? Šta vam je bilo na tom putu najizazovnije, možda najteže? Pa, obzirom da nisam zaista imala ranijih situacija u smislu da, osim tih nekih preventivnih pregleda, ni susreta sa ljekarima ili određenim dijagnozama, poslije tog stanja šoka dijagnoze, ono što me posebno osnažilo jeste upravo taj put od saznanja, dalje dijagnostike i brzog perioda odvijanja u samoj dijagnostici i potvrđivanju dijagnoze. Nakon konzilijarnog mišljenja i savjetovanja sa uvaženom doktoricom Hasanbegović, dalje aktivnosti koje su prethodile protokolu liječenja su išle jedna za drugom i vrlo brzo. Tako da ja nisam imala ni dovoljno vremena da razmišljam o nekim ishodima eventualnim, nego jednostavno bila sam u fazonu idem sada, da vidim šta me to čeka i sa čim treba da se suočim. Naravno, primarno pored utvrđene dijagnoze slijedi to savjetovanje, određena uputstva na koji način, dalje će teći svi protokoli koji podrazumijevaju liječenje. Prvobitno je krenulo se u ciklus kemoterapije, zatim još dodatnih 12 kemoterapija, naravno uz stalne kontrole i nadzore ljekara. U junu mjesecu sam imala operaciju, u augustu završila sa radioterapijama. I sada u ovom periodu radim prve kontrolne nalaze i hvala Bogu, ovi koji su do sad urađeni pokazuju dobar ishod. protokola liječenja. To je tako lijepo i to nam je tako drago čuti. Mirela, kako je počelo vaše prijateljstvo? Sasvim slučajno. Preko Instagrama mi se javila Dženitina kćerka, povodom naših cuka, naravno. Oni isto imaju border collie i tako javila se i razmijenili smo par porukica tu i tamo. I onda smo se nas dvije čule kasnije kada su skupile neke donacije za djecu. Jeste, skupile su donacije za djecu u jednom selu blizu Dženitine kuće i tako da smo suprug i ja otišli skupiti sve to što trebamo i tada smo se po prvi put upoznale i zajedno smo otišle toj familiji i tako je naše prijateljstvo i krenulo. Mirela, koliko žene poput Dženite i tebi daju energiju i snagu? Za svakodnevne neke izazove i one trenutke kad kažemo da nam je nešto teško, da nešto ne možemo, da nas je nešto iznerviralo. Ogromna energija. Evo sada slušajući ovu njenu priču i koliko je snažna i jaka. Mislim, prosto čovjek ne može da vjeruje da žena može biti ovoliko jaka. Pored svega što je snašlo i da je toliko pozitivna i jednostavno, što bi se rekao, gura dalje bez ikakvih problema. Da, evo Mirela, mi često kažemo da pred naš ambasador Race for the Cure možda stavljamo i najteži zadatak kad su u pitanju sve kampanje, jer se obraćaju direktno ljudima i od tih ljudi na neki način traže konkretnu podršku za jedan projekat. Kako je bilo motivisati ljude? Moramo reći, nije to nimalo ni jednostavan i lagan zadatak. Pa nekako sam se našla, bilo mi je sve nekako prirodno. Mislim, nije ovo prva kampanja na kojoj sam ja radila. Mislim, nisu bile neke velike kampanje prije, ali uvijek sam radila te neke humanitarne organizacije i već dugo vremena znam kako pristupiti ljudima i kako objasniti zašto se nešto skuplja i zašto je toliko važno. Ambasadorica Race for the Cure mi je bio nešto najveće do sada i zaista sam bila ponosna da mogu da budem ambasadorica i kroz svoju platformu sam uspjela doći do ljudi na taj neki način koji sam kroz storije ne samo pisala, nego direktno pričala ljudima. I mislim da je taj pristup kada se direktno priča sa ljudima jako važan. I kada sam bila tamo na cijelom događanju, mislim ja sam bila sa ljudima svoje vrijeme, to i sami znate. Znači ja sam bila među tim ženama koje se bore sa svojim timom i zajedno smo bodrili naše lavice. Što znači, Dženita, ovakva podrška? Pa, znači snagu. Ovo što je Mirela rekla, na način na koji smo se mi upoznali i sve naše dalje aktivnosti i saradnja, pale su u drugi plan, isplivalo je ono istinsko, ljudsko, ono što Mirela nosi kao osoba. Tako da, bila sam zaista, ja lično počašćena kad sam vidjela da je Mirela jedan od ambasadora i na način na koji je ona zapravo informisala javnost o važnosti tog događaja. Tako da ta snaga, ta podrška koju osjetite iz okoline vam daje i obavezu da vi kao neko ko je suočen sa dijagnozom ne smije da posustane. Znači, kad vidite koliko i znanih i neznanih ljudi vodi računa o vama ili o drugim ženama, sada govorim o sebi, onda je to zaista dodatna snaga koja vas nosi kroz vašu borbu. Mirela, koliko često razgovaraš sa svojim prijateljicama o važnosti preventivnih pregleda, o zdravlju? Jako često. Ja sam tako redovno idem na kontrole. Ja u stvari moram ići svakih 6 mjeseci. Neke ciste postoje, tako da radi preventivi moram ići češće. I često pričam sa svojim prijateljicama o tim stvarima, jer ako se što god se otkrije na vrijeme, dosta je lakše i imamo veću mogućnost da pobjedimo. Da, upravo evo i Dženitin, to je i Dženitin primjer. Tako je, ja sam prije dijagnoze vrijedila za nekog koje obavlja određene aktivnosti, ali je u toku dana birao ljude sa kojim će te informacije podijeliti. Kada sam saznala za dijagnozu karcinoma dojke, imala sam izuzetnu potrebu da u običnom nekom telefonskom razgovoru sa možda ne tako bliskim ljudima podijelim ono šta se meni dešava. I toliko sam bila sretna jer te ta moja priča, to moje životno iskušenje zapravo doprinijelo da su one žene koje su bile u mom bližem, kasnije i širem nekom okruženju, zapravo uradile bar preventivni pregled ili po prvi put uradile. Mislim, vi kada čujete za ženu da ima 40-42 godine, a da dotada nikad iz nekog straha ili predrasude nije otišla na jedan ultrazvučni pregled, onda može da vas uhvati jeza od pomisli šta može da se desi. Jer iskazujući odgovornost prema sebi, period od mog pregleda kada je nalaz potpuno bio uredan do nalaza koji je pokazao sumnje je prošlo samo 10 mjeseci. Tako da iz tog mog iskustva zaista imam potrebu i dan danas i obavezu da u svakom susretu na pitanje kako si kažem dobro sam, ali da ti ispričam ako ne znam šta se je desilo meni u međuvremenu i da na neki način motivišem žene da obavezno vode računa o svom zdravlju. Pa upravo tako, evo, organizacija Think Pink kroz svoje djelovanje provodi i edukativne aktivnosti, puno smo radili sa srednjoškolcima. Koliko, Dženita, mislite iz te vaše perspektive, onoga što jeste vaše zanimanje, a to je pedagog, da je važno sa mladima razgovarati i odgajati generacije koje neće stigmatizirati ništa što je bolest, koje neće imati predrasude prema bolesti? Nažalost, još uvijek stigmatizacija i predrasuda ima uprkos činjenici da živimo u jednom modernom svijetu. Pa nažalost, ja sam spoznala stigmatizaciju, upravo spoznala kroz samu svoju dijagnozu i onda sam dala sebi još dodatno za obavezu, a i po svojoj profesiji, da nema neke dobne granice kada ćemo reći od tada se treba razgovarati. Naravno, u zavisnosti od uzrasta, ali postoje uvijek načini, postoje kroz nastavni plan i program određenih predmeta, uvijek ima tema koje se odnose na zdravlje, na prevenciju i koje su prikladne za uzrast kojem u tom trenutku predajemo. Tako da je iznimno važno upravo zbog stigme, zbog predrasude govoriti o tome i pronalaziti zaista pristupačne načine, a u današnje vrijeme i napretkom informacionih tehnologija, svakodnevno smo u prilici da i na taj način širimo informaciju o važnosti prevencije. Da, evo Mirela, spomenuli smo već da ovo nije prva akcija u kojoj si uključena, također svi koji te pratimo na društvenim mrežama vidimo koliko empatije imaš, koliko imaš neke društvene odgovornosti. Je li to zapravo treba za jednu osobu koja ima veliki broj pratilaca biti jedna od najvažnijih tematika, da u svakom trenutku zapravo pokazuju kakav influence imaju za život koji živimo, za stvari kojima smo okruženi? Mislim da je jako važno. Nažalost, ja sam veliki emotivac i mnoge me stvari pogađaju. Nekada je to dobro, nekada je jako loše. Baš smo malo prije razgovarali u vezi toga i Dženita mi govori kao moraš nekako popustiti, ne možeš pomoći svima, ne možeš sve uraditi, ja to sve sama znam, ali jednostavno jače je od mene. I mislim da je ta empatija, koliko god se mi kao ljudi mijenjamo, nešto što je najvažnije i hvala Bogu pa imamo. Da, koje su neke vrijednosti koje ti želiš za svoju djecu? Koliko s njima razgovaraš o ovim temama? Nisu baš ni prevelike, jeli? Ali koliko spominješ i važnost i brige o zdravlju, koliko sa njima razgovaraš upravo o ovome što jeste neka empatija, što jeste gledanje stvari i društva oko sebe? Što se tiče zdravlja, mislim, naravno, jako često razgovaram sa njima o tim nekim stvarima, ali isto tako ne želim da ih plašim šta se može desiti i tako dalje. Evo, baš za Race for the Cure, jedna od kćerkica je išla sa mnom, druga nije mogla pošto je bila bolesna. I baš prije svega toga one su me pitale, pa mama, šta je to stvarno rak, kako se dobije rak? I imali su mnoga pitanja, pokušala sam to objasniti na najlakši mogući način da djeca mogu razumjeti. Bilo im je teško i u jednom trenutku sam rekla, pa eto, ima i hrana, ima dio toga, moramo jesti zdravo, moramo sahraniti zdravo. I u tom trenutku mlađa je rekla, jao, pa ja više nikada neću jesti ništa loše. I onda sam shvatila da je možda je prerano da o tim nekim stvarima razgovaram sa njima, jer u njihovoj glavi jednostavno, kada se jedna stvar kaže, upijaju kao male iz pužice, što bi se reklo, i onda se boje šta se može desiti. Tako jeste važno da se razgovara o zdravlju i o nekim prevencijama, ali mislim da su moja djeca još uvijek mala da bi razumjela mnoge te stvari. Da, ali vidimo da ih učiš društvenoj odgovornosti, da ih učiš ljubavi prema ljudima, ljubavi prema životinjama. Potom jeste nekako i postali porodično prepoznatljivi, što se vidi da si im usadila ljubav. Jesam i zaista non stop ponavljam te jedne te iste stvari. Koliko će upriti, mislim, to su još uvijek djeca i nikada ne znam kako se oni ponašaju kada nisu sa mnom, ali ja kažem, ja radim ono što mogu i zaista pokušavam da ih naučim tim nekim vrijednostima, da postanu najbolji ljudi što mogu biti. Da, Dženita, evo, ima dosta porodica koje sad u ovom trenutku možda prolazi tu fazu koju ste vi prolazili u septembru prošle godine. Šta biste im poručili? Pa da to nije ništa što se ne može desiti nikome od nas, što nas može zaobići, da zaista ponekad u životu pogledamo iza sebe i da napravimo neku retrospektivu našeg života. Isto tako da vjerujemo da sve ono što i ono sa čim treba da se suočimo nije neizdržljivo. Jeste teško, ne možemo govoriti o karcinomu dojke, o kemoterapijama kao nečemu što je lijepo, poželjno, ali svakako da postoji način da se hrabro i stoički iznesemo sa svim onim što nam donese ta dijagnoza. Da je porodica najveće blago, da su prijatelji ljudi koji nam daju snagu i podršku, da ono što mi ponekad namišljamo u našim glavama ne mora i neće se možda nikada desiti, da vjeruju u naš zdravstveni sistem, da imaju povjerenje u ljekare, jer provela sam godinu dana konstantno i zbog terapija i zbog samih kontrola i zaista s pravom mogu kazati da imamo izvanredne ljekare, izvanredne stručnjake, profesionalce kojim moramo vjerovati i čije upute trebamo slijediti na putu izlječenja. I da je ovo zapravo bolest savremenog doba i da je, iako nam se desi, prihvatimo kao svog najboljeg prijatelja, jer kroz izlječenje upoznaćemo i steći ćemo novi prijatelje, nova iskustva i sigurno da će nam svi dati jedan dodatni pečat i da ćemo obogatiti sebe prije svega kao osobe i da ćemo iz ove borbe izaći jači, snažniji i s jednim novim iskustvom o kojem ćemo već sutra pričati kao o prošlosti. Upravo to, Dženita, rekli su mi neke od žena sa kojima smo razgovarale, koje su prolazile kroz bolest, da uprkos svemu negativnom što bolest donosi spoznaje i koja je sigurno jedna od najneugodnijih u životu, da je za neke od njih zapravo bolest bilo buđenje iz neke životne kolotečine i da su im se otvorili neke nove činjenice u svom vlastitom životu, onome što ne želi da budu da urade sa svojim životom. Pa neka pitanja koja su meni onako često nametana ili savjeti u smislu sada moraš više voditi računa o sebi, ti si preaktivna, mnogo obaveza si sebi dala za dnevne aktivnosti, meni su lično smetala, jer naravno da sam i ranije vodila računa o sebi, ali zapravo s dijagnozom sam spoznala i shvatila da se u životu ništa ne podrazumijeva. Da jutarnju kafu koju sebi pripremite, ako je nećete popiti u miru, nemojte je praviti. Ako ćete u grad otići po obaveze, ako ne nađete vrijeme da sjedite u park, da posmatrate sve one ljepote koje se svakodnevno dešavaju oko nas, onda nemojte taj dan planirati nići u grad. Znači, pored niza tih obaveza, meni je trebalo dugo vremena i zahvalna sam prije svega svojoj sestri, što mi je kroz život uvijek ukazivala na te značajnosti sitnice svakodnevne u smislu predaha i onoga šta danas uradimo za sebe. Tako da je ona neko ko je bio pokretač tih određenih malih promjena, ali velikih lično za mene. I rado ih praktikujem u svom svakodnevnom životu, a to su zapravo trenuci kada rezimiram ono što sam dotad uradila, napravim neki mali, kratki plan za dan, a na kraju dana ne govorim šta nisam stigla, jer nije ni važno šta nismo stigli, nego je važno ono šta smo tokom dana i koliko smo tokom dana sebi priuštili takvih trenutaka i koliko smo bili produktivni u svom radu. Da, Mirela, bilo bi dobro da se ovih Dženitinih riječi prisjetimo svako jutro i poslušamo ih. Ovo je stvarno bilo svaka čast. Zaista, sve što ste rekla stoji na svom mjestu. Koja je, Mirela, tvoja bila poruka mladim ženama kako da brinu o svom zdravlju, kako da brinu o svom mentalnom zdravlju, o sebi, da sebi svaki dan učine lijepim i posebnim? Pa evo baš ovo što je Dženita rekla. Treba, mislim, ja znam, najlakše je reći treba živjeti svaki dan kao da je posljednji, znači to je nemoguće. Imaju mnogi problemi sa kojima se susrećemo, ali zaista mislim da trebamo posvetiti vrijeme sebi. Znači, iako je to neki sat vremena dnevno, ja znam, mnoge majke uvijek govore, pa eto ne može se naći vrijeme, imamo djecu, imamo posao, moramo skuhati, moramo pospremiti. Razumijem ja to sve, mislim, mi smo sve majke, svi imamo poslove, ali svi možemo uzeti ti neki sat vremena samo za sebe i mislim da je to jako važno. Pa evo ja ću se nadovezati, obzirom da imam 3 djece različite uzrasne dobi i znate kako nedelja zna proteći u porodici pored silnih obaveza i uvijek je u subotu već planirate te nedeljne aktivnosti, pripremanje za narednu sedmicu. I onda od tih silnih obaveza koje dođu nedeljom, vi ste stalno u nekom grču, da li ću stići, jesu li zadaće urađene, je li spremno sve što treba za dnevne aktivnosti tokom sedmice. I u jednom trenutku, zapravo sve su to lijepe aktivnosti i u jednom trenutku mi smo to pretvorili u naš ritual. Zapravo obavljamo i dalje sve te nedeljne aktivnosti, ali smo im više posvećeni, više smo usmjereni jedni na druge, više dajemo na značaju tim ritualima, evo svakodnevnim, ali evo naročito nedeljom, jer nedelja vrijedi za dan kada smo svi u nekoj strci, frci, tako da kažem vam, sve onako do naše percepcije, kako zapravo mi percipiramo šta nam je važno i da li određene aktivnosti koje na prvi trenutak nama oduzimaju vrijeme, da li ćemo mi iskoristiti da te aktivnosti pretvorimo u zabavu, u razonodu. Mirela, Dženita, hvala vam za ovo gostovanje, bilo je vrlo ugodno i sigurna sam kako za mene i za druge motivirajuće. Hvala tebi, Samira. Hvala, meni zaista bilo zadovoljstvo i evo ako će moja priča doprijeti bar do jedne žene, bit ću zaista sretna. A sigurna sam da hoće. Hvala vam još jednom. Hvala.